Gdje je mandarina? Da je 9-mjesečni David u 11 sati pojeo užinu, mama Marija uz sve druge obveze više ne mora pamtiti. Može ju memorirati kao uspomenu, ali kao dio rasporeda prehrane jednostavno unosi u aplikaciju. No još važnije, ako je David bolestan, može preko nje kontaktirati liječnika. Bili smo na otoku i dobili smo osip, vrućicu i trebalo nam je ne jedan nego nekoliko različitih specijalista u tome trenutku. I odgovorio joj je doktor Jovančević, koji je zajedno s nekoliko desetaka stručnjaka od primjerice logopeda do dermatologa na raspolaganju za konzultacije. Mogu procijeniti da smo imali možda nekakvih 5% situacija gdje smo dali savjet da treba žurno se javiti liječniku. Na našoj platformi postoji preko 60 specijaliziranih liječnika koji su dostupni 24 sata, 7 dana u tjednu. Svoje iskustvo u izradu aplikacije utkao je i pedijatar Jovančević, jer je primijetio da se posljednjih godina sve više problema pokušava riješiti telefonski. To je u čak 75% slučajeva i izvedivo, no sam poziv nekada nije dovoljan. Ovdje možete slati i poruke, fotografije i videa djeteta i to izvan radnog vremena. Svaki stručnjak ima svoju posebnu mobilnu aplikaciju koja se vrlo jednostavno stavlja na dispoziciju ili se iskopčava i to korisnik može vidjeti. Sve ovo štedi novac i smanjuje mogućnost zaraze u ordinacijama, a liječnicima, koje je i ovako izazov zadržati u Hrvatskoj, pruža mogućnost dodatne zarade. Dario je na ideju došao kada je i sam postao otac. Kada je dijete odrastalo, suočili smo se sa nekim izazovima zdravstvenog sustava u Hrvatskoj, nedostupnosti, dovoljnog broja liječnika. Aplikacija omogućava i praćenje svega što dijete radi, koliko je i kako jelo, cijepilo se, kakva mu je bila stolica, koliko je imalo temperaturu, koji zubić mu je izrastao, ali nudi i još jedan spas, trikove za uspavljivanje. Sve druge obveze koje imamo, zabilježiti to u aplikaciju i da ne moramo voditi o tome računa. To su nekad radile i naše mame, samo nekakve stare bilježnice. Danas je to neki drugi svijet u kojemu tehnologija puno vremena oduzima, ali s druge strane vidimo i vraća ga. U svakom slučaju biti roditelj danas je izazovnije nego ikada prije, pa svaka pomoć dobro dođe. Ne se ljudi.